ćemo od kuće do kuće, zde se VKKV. To se protivi pravilima izbornim, šta je vam? U Oštrovcu. Barbara Murgić osvojila je 115 glasova. Darija Žeravica osvojio je 119 glasova. To? Političke igre. Ja pokroj izbore. Nisam ti ljubav, jas. Joj, Miranda! Uvijek donose... 1, 2, 3, prijedlog prošao. Ovi gori od nas bojete. Nezgodne posljedice. U hotel došli njemački producenti. Možemo od Oštrovca napraviti Hollywood. Sve svježi. Kut puklo da puklo. U ponedjeljak u 20.30 na Novoj TV.